Goli otok naziv je za otočić u sjevernom Jadranu, površine 4,54 km². No unatoč svojoj maloj površini i nenaseljenosti, jedan je od najpoznatijih hrvatskih otoka zbog zloglasnog logora koji se ovdje nalazio. Logor je osnovan 1949. godine od strane rukovodstva Komunističke partije Jugoslavije, a prvenstveno je bio namijenjen za preodgoj staljinista u redovima KPI-a nakon rezolucije Informbiroa. Ovaj otočić izabran je kao idealno mjesto za logor zbog nenaseljenosti i nemogućnosti za bijeg. U povijesti otok nije bio naseljavan zbog nepostojanja pitke vode, nepogodnog tla i surovih klimatskih uvjeta koje su logoraši dobro zapamtili. Prvih 1200 logoraša stiglo je na otočić 9. srpnja 1949. A kako tada nije bilo pristaništa, izbačeni su s broda na stijene. Najokrutnije razdoblje logora bilo je od 1949. do 1955. godine, iako je dio zatočenika ovdje ostao do 60. a kaznionica je djelovala sve do 1988. Prema popisu UDBE Goli otok prošao je 16.101 logoraš, od kojih je 446 u logoru izgubilo život. Smatra se da to nije točna brojka, već da je broj zarobljenih bio i do 32.000, a broj umrlih do 4.000.